Mladi stvaralaštvo idu ruku pod ruku, a ako je suditi po prvim aktivnostima dana kreativnih i kulturnih industrija, izrada lutaka jedna je od tih aktivnosti. Na ovogodišnjim danima kreativnih i kulturnih industrija poseban naglasak je stavljen na suradnju sa školama i sa edukativnim radionicama, kao što možemo vidjeti iza nas, upravo gospođa Karmela Hećimović-Grgurević zajedno sa gospođom Ivanom Radaljac, inače gospođa Karmela vodi u Asteru taj dio izrade lutaka i ovom prilikom je sjajna suradnja ostvarena sa voditeljicom sekcije osnovne škole Lapad i također s ravnateljicom Mirjanom Kaznačić. Danas i sutra će se raditi ove divne male lutke, a potom će biti izložene 10. studenoga u 12 sati u foajeu kazališta Marina Držića. Izrada lutaka po mnogo čemu je poseban oblik stvaralaštva, ne samo u umjetničkom, nego i u komunikacijskom smislu. Pa iznenađujuće, iako ja već dugo godina vodim nekakve te dječje radionice, djeca su izrazito kreativna i treba im pustiti u stvari mašti na volju da oni sami krenu u pravcu, samo ih treba pratiti. Pa lutka je nešto čime oni mogu izraziti svoje osjećaje, svoje misli, možda neke stvari koje inače ne bi nam rekli, možda će nam reći kroz lutke. Sudeći po kadrovima koje gledate, mladi umjetnici u Dubrovniku samo trebaju prostor za izražavanje.